svejedno uvijek štiti lovce, ne samo na njegov spomen. Znamo za legendu, za tradiciju u Svetom Hubertu, jelenu, među čijim robovima sam ukazao križ, što je promijenilo život Svetog Huberta. Evo, lijepa prigoda da ste se okupili u ovolikom broju, naši domaći lovci i sa drugih strana, gosti. Lijepo da je to u obljetnici, 1100. obljetnici krunidbe kralja Tomislava na Duvanjskom polju. Lijepo da se družite, da jačate svoje veze, da širite zajedništvo. Jedno što je najvažnije, molimo Gospodina da vas prati u vašem plemenitom radu, koji sa sobom nosi određenu opasnost. Neka vas isto tako čuva i vi čuvajte druge, budite pažljivi i molimo za sve pokojne lovce. Neka se Gospodin i njih sjeti i nek ih uvede u svoje kraljevstvo. Da bismo dostojno slavili ova sveta tajstva, pokajmo se za svoje grijehe. Ispovijedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo i sestre, da se riješi dobro, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim Blaženu Mariju, vas na djecu, sve anđele i svete i vas, braćo i sestre, da se molite za mene, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, oprosti nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. U ono vrijeme dok Isus izlazio na put, dotrči netko, klekne predajno pa ga upita: Učitelju dobri, što mi je činiti da baštinim život vječni? Isus mu reče: Što me zoveš dobri? Nitko nije dobar kao ni Bog jedini. Zapovjedi znadeš: ne ubij, ne čini preljuba, ne ukradi, ne svjedoči lažno, ne otmi, poštuj oca svoga i majku. On mu odgovori: Učitelju, sve sam to čuvao od svoje mladosti. Isus ga na to pogleda, zavoli ga i rekne mu: jedno ti nedostaje. Idi što imaš, prodaj i podaj siromasima, pa ćeš imati blago na nebu. A onda dođi i idi za mnom. On se na tu riječ smrknuo i odio žalostan, jer imaše velik imetak. Riječ Gospodnja. Izvolite sjesti. Dragi i poštovani, lijepo vas je vidjeti u tim našim odorama, lovačkim, svečanim. Evo danas slavimo vašega zaštitnika, Svetog Huberta. Molimo za vas, da Gospodin učestvuje u svemu dobrom nastojanju, dobroj ideji, dobroj staroj kršćanskoj evropskoj tradiciji lovstva, održivog lovstva koje čuva i životinju i prirodu i ljude, koji ima u sebi nešto plemenito, koje poštuje prirodu i životinje. I vi dobro znate da životinje zaslužuju određeno poštovanje. Osim što su one fascinantne, što su lijepe, što su na neki način mistične, jer su divlje, jer su neuhvatljive, kako god mi danas hvatali oružjem i kamerama i mogli snimati i dovoditi u razne zamne situacije. Negdje nas ta divljina nadilazi, kao da nije na našoj moći. Ali, evo, čovjek se širi
pa tako u našim krajima i ulazi prostor divnih životinja. I treba na to paziti, treba nam divljina, treba nam ono nešto iskonsko, prirodno, praiskonsko, primitivno, treba nam nešto ono od početka, da znamo kako je bilo. Nešto što u sebi krije tragove Božjeg stvaranja, nešto što čovjek nije pokvario. I evo, lovstvo krije u sebi i gaji, i baštini, i čuva puno toga plemenitoga. Kršćanstvo svemu dadne jednu plemenitu crtu. I zato su meni u srednjem vijeku, pogotovo prema ranoj renesansi i kasnije, svi kršćanci, cehovi dobivali jedan kršćanski pečat, kršćanski karakter i značaj. Kršćanstvo nekako dovede stvari u mjeru. Bog dovodi stvari u mjeru, zato što je Bog sama mudrost, sami razvoj. Bog voli mjeru, voli sklad. Mjera i sklad sa sobom donose nekakvu ljepotu i ravnotežu. A vi dobro znate kako je važno čuvati ravnotežu u prirodi, ali ne samo u prirodi, nego i u našim međusobnim vezama i odnosima, u našoj obitelji, u našim novačnim društvima, jedni s drugima. Važno je da znamo držati nekakvu ravnotežu i sklad, da sve bude nekako ljepše i bolje. Evo, slušali smo misna čitanja, slušali smo čitanje iz Evanđelja, kako Isusu dolazi neki mladić i pita što mu je učiniti da dođe u Kraljevstvo nebesko. Na koncu konca svaki će se vjernik to jedno prije kasnije upitati. Isus mu kaže, pa znate što zapovjedi ne ubij, ne ukradi, ne se griješi bludno, poštuj oca i majku. Božje nabrojamo 5-6 Božje zapovjedi. I kaže taj momak, sve sam to činio od svoje mladosti. I on se svidi se i Isus ga zavoli u tom trenutku, bio je drag i simpatičan. Ali kaže mu Isus, jedno ti nedostaje. Sve što imaš prodaj, podijeli siromašnima i dođi za mnom i slijedi. I na te riječi mladici smrtne, jednom se promijeni njegovo raspoloženje. Posiće ga, što mi kažemo, po sredini i ode žalostan. Nije se mogao rastati od nečega kako bi išao za Isusom. Koliko god u životu važno neke stvari prihvaćati. U životu puno puta prihvaćamo, stalno nešto prihvaćamo. Prihvaćamo jedne druge, prihvaćamo ono što nam život donosi. U jednom trenutku prihvatiš neku ženu koja će biti tvoja supruga, nekog muškarca koji će biti tvoj muž. Prihvatiš prijatelja, prihvatiš neku tvrtku i s njome sve što dolazi, radne, stalno nešto prihvaćamo. Jednako tako važno u životu znati i puštati. Ovaj mladić nije mogao pustiti da bi išao dalje, da bi se popeo na viši stupanj, na viši level, kako mi to danas kažemo. I evo sad jedna lovačka iz Afrike. Kaže se, Afrikanci love majmune, domorodački narodi, love i majmune i nekad se hrane nekim listama majmuna. Tako je bilo u prošlosti, ne znam da je danas u suvremeno doba, ali vjerojatno dok oni žive u svom kraju, jer oni imaju svoje zakone, imaju prava. I kako oni love majmune? Dakle, ne može majmun inteligentna životinja i teško je uloviti lukom i strijelom, teško je nadmudriti, ne možete trčati za njim, penjeti se po granima, mora postaviti zamku, majmun sve to lagano izbjegne, ali čovjek je inteligentno, mudro biće, pa se dosjetio. I sad lovci dođu u područje gdje žive majmuni i oni se veru po stablima i u stablu sve nađe nekakva rupa. I sad lovac se gleda naći rupu da bude ni preuska, ni preširoka, da bi
bi u nju mogao staviti neki sladak plod, neko voća, mango, naranču, šta već raste u tom kraju. I onda lovac gleda to staviti, gleda da majmuni to vide negdje sa okolom i stabala i samo se odmakne. Lovac se samo odmakne. I majmun kako je znatiželjan, a i gladan, miriše ono voće, i kad vidi da je se lovac odmakao na sigurnu udaljenost, ide on polako i dolazi do stabla. I zavlači naravno ruku u stablo i uzima to voće, ali lovac je smislio, kad majmun uzme voće u šapu, sad ruka ne može vaditi, jer je šira, dok je bila šapa prazna, može unutra. Sad je puna, raširila se, ne može vaditi. I majmun uzme voće i počne potezati, neće. I onda majmun to počne potezati i lovac se približava. Sad majmun vidi opasnost, ali neće pustiti. Majmun nikad ne pusti voće. Lovac ne mora se žuriti, ne mora trčati do protiv majmuna. Majmun poteže, zna se uzlijediti, raskvariti šapu, neće da pusti. I onda lovac zgodno, lagano uhvati majmuna. I zbog jednoga manka, naranče, neke slatke jabuke, druge voćke, majmun izgubi u najmanju ruku slobodu ili glavu. Ovaj mladić isto tako nije mogao pustiti neke stvari, svoje bogatstvo. Bio je bogat, bio je imućan, to piše tamo. U životu treba znati pustiti. I u lovu treba znati pustiti. Nećete li vi ubiti sve što naletite, jel? Treba to birati po nekom kodeksu, po nekom zakonu, po nekom pravilu prirodne ravnoteže koju ste naučili u jednoj višestoljetnoj lovačkoj tradiciji. U životu, kao i u prirodi, kao i u lovu, treba znati puštati stvari. Nekad moramo nešto prihvaćati, zauzeti se, angažirati, a nekad moramo pustiti. Sad treba biti mudar da razlikujemo. Kad se moram angažirati, a kad se moram povući ili pustiti. Nije moje. Ne treba. Što mi svi trebamo puštati? Trebamo puštati prošlost. Šta je bilo prošlo? Nema. A mi se grčevito držimo da neke stvari u prošlosti. I to najčešće je neugodno. Ne moramo se truditi da zaboravimo lijepe stvari. Neka lijepih uspomenu. Ali mi grčevito se držimo teških tema, povreda, rana, neuspjeha, kompleksa. Neko nam je nešto rekao, neko nije, neko nam nepravno napravio. Mi to cijeli život ljubljeno s time. To vam isto kao s majmunom. Majmun kaže, neću pustiti, to je sada moj mango. U redu, to je tvoj mango. Dobit ćeš ga. Ali ćeš izgubiti sve ostalo. To znati u životu puštati. Pustiti znači postiti. Šta radimo? Postimo, puštamo meso. Je li dobro meso? Dobro je meso. Bog dao meso. Svi volimo meso. Ali ne moramo jesti meso svaki dan. Petkom puštamo meso na miru, jel? Četvrtkom se neće ljubiti. Srijedom se neće ni s kim poslužiti, na primjer. A u prirodi, u lovu ću biti pažljiv, znači puštati. Ne moram ja sve. Nisam ja tu došao da ja nešto ostvarujem neke trofeje, da ja ravnam prirodu. Priroda je bila prije mene i ostaće posle mene. Ja sam tu samo, ne mogu ja nju osvojiti. To je kao more. Što možete s morem? Ne možete ništa, niko ništa moru ne može. Možete se samo pustiti i more vas drži.
I to ući u jedan ples sa prirodom, u jednu igru s prirodom. Možda je to nekakav vrhunac lovačke vještine, lovačke filozofije. Pa ta nije to ubijanje, ta nije to pucanje iz nekakvih strojeva što su ih ljudi napravili. Nije to, nego je to igra, nego je to vještina, nego je to borba, ali poštena borba, fair. Evo neka nam, draga braćo, dragi lovci, lovkinje, Gospodin pomogne. Sveti Hubert je u lovu naučio nešto važnije od lova. Lov je dobar, on je vama jako važan. Ima nešto važnije od lova. Jer lov nas uči većim stvarima. Ima nešto važnije od tokara, imaju svoga zaštita, stolar imaju svoga zaštita. Ima nešto važnije od kovanja metala. Iako se to kaže. Ima nešto važnije od pilanja tasa. Zato se ljudi okupljali u crkvu. Lijepo nam je, skupa smo, družimo se, bavimo istim poslom. Ima još nešto što nas nadilazi, ima nešto veće. Evo neka nas sve skupa to. Sada, braćo, ustanimo, iznesimo Gospodinu svoje molitve. Molimo, braćo i sestre, za svetu crkvu i spasenje svih ljudi. Za tvoju svetu crkvu katoličku molimo te. Za papu našega Vala, za biskupa našega Petra i za svećenike naše molimo te. Za slobodu vjere, za obraćanje nevjernika, za mir naroda molimo te. Za ovo mjesto i za sve koji prebivaju u njemu molimo te. Za radnike, mornare i putnike molimo te. Za bolesnike, nemoćnike i umiruće molimo te. Za sve one koji u crkvi tvojoj vrše djela milosrđa molimo te. Usliši nas, Bože, u svakoj molitvi prošli našoj molimo te. Za lovce, šumare i čuvare prirode molimo te. Za sve naše pokojne, posebno pokojne iz naših lovačkih društava molimo te. Primi, dobri Bože, naše molitve, usliši nas po svome Sinu koji s Tobom i Duhom Svetim živi i kralje u sve vijeke vjekova. Uistinu sveci, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molim, prosom Duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Hrista. Kad se dragovolju predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi, dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeras uze kaleš, ponovno zahvali, dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kaleš moje krvi novog i vječnog saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kaleš spasenja i zahvaljujemo što si nas pozvao, da svojim pred Tobom i Tebi služimo.
smjerno te molimo na nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti, sada jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavršio ljubavi zajedno s papom našim, vamom, biskupom našim Petrom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se naše braće i sestara koji uslušaju nadu zbusnuća, svih koji preminuše u Tvojom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zaredimo biti sudjelnici vječnog života. S blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Hristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu, Otcu Svemogućem, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Pomolimo se zajedno kako nas je Gospodin naučio moliti. Otče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdaj daj danas i otpusti nama dužne naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala i daj milostno miru naše dane. Da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Gospodine Isuse Hriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam sve daje. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruju mir jedinstvo kako je volja Tvoja, živiš i kraljuješ vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Pružite mir jedni drugima. Sjedite za trenutak, imate neke obavijesti. Evo najprije hvala Bogu što nam je dao ovako lijepo vrijeme, što nam se uspjeli ovako veliku među. Evo samo par kratkih napomena glede izlaska iz crkve. Nakon što fra Bože udjeli na poslov, ići će najprije rogovlje
iza njih. Po izlasku iz crkve zamolit ću stjegonoše da dolje ispod platoa da se poredaju red sa barjacima, a vi ostali ćete ovdje na platovu crkve na stepenicama, što ne mogu stati na stepenice, staćete vam gore da napravimo jednu zajedničku fotografiju, da imamo za uspomenu, ipak je ovo prvi put. Eto ga, hvala vam lijepa. Gospodin s vama. Neka vas Gospodin blagoslovi i neka vas čuva. Neka vam pokaže lice svoje i smiluje vam se. Nek srdne pogled svoj na vas i mir vam podari. I blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru.
Poštovani posjetitelji, dragi prijatelji, dobrodošli na središnju proslavu spomendana Svetog Huberta u organizaciji Lovačkog saveza Herceg Bosne. Srdačno pozdravljamo sve nazočne lovce, predstavnike i predsjednike članica Lovačkog saveza Herceg Bosne, načelnika općine Tomislavgrad Ivana Buntića, izaslanika predsjednika vlade Herceg-Bosanske županije i ministra u županijskoj vladi Antu Tadića, predsjednika Lovačkog saveza Herceg Bosne Dragana Guberca, predstavnika Saveza lovačkih organizacija u Bosni i Hercegovini profesora doktora Dalibora Balijana. Pozdravljamo i dopredsjednika Hrvatskog lovačkog saveza Matka Knežića, te sve nazočne utemeljitelje Lovačkog saveza Herceg Bosne. Pozdravljamo i župnika župe Svetoga Nikole Tavelića, Božu Milića, te predstavnike poslovnih partnera i sponzora. A sada vas molim da sve nabrojane pozdravite jednim toplim pljeskom dobrodošlice. Sada bih vas zamolio da ustanete. Lijepa naša domovino, o junačka zemljo mila, stare slave djedovino, da bi vas da sretna bila, milaka nosi nam slavna, mila si nam ti jedina, mila kuda si nam ravna, mila kuda si planina, teci Dravo samo teci, niti Dunav silu gubi, sinje more svijetu reci, da svoj narod Hrvat ljubi, dok mu njive sunce grije, dok mu kraše bura vije, dok mu mrtve groba krije, dok mu živo srce bije. Zahvaljujemo Hrvatskoj duvanjskoj baštini Tomislavgrad na izvedbi Lijepe naše, a vas molim da još ostanete kratko na nogama. Minutom šutnje ćemo odati počast svim preminulim lovcima, članovima naših lovačkih organizacija iz Bosne i Hercegovine, utemeljitelju i prvom predsjedniku Saveza Marinku Hrkaću, dugogodišnjem predsjedniku i počasnom predsjedniku Saveza Slavku Marinu i utemeljitelju Saveza i dugogodišnjem predsjedniku Kinološkog saveza Herceg Bosne fra Petru Krasiću. Počivali u miru Božijem. Izvolite sjesti. Lovci u kršćanskom svijetu slave blagdan Svetoga Huberta, zaštitnika lova i lovaca. Slijedeći vjerno kulturu i običaj kršćanskog svijeta, tradiciju štovanja i obilježavanja blagdana Svetoga Huberta njeguju i lovci Lovačkog saveza Herceg Bosne. Na taj dan lovci organiziraju svete mise, lovačka druženja, zajedničke lovove proslave, obljetnice i druge slične manifestacije i tako u svečarskom i dostojanstvenom ozračju obilježavaju blagdan svoga sveca i zaštitnika. I mi smo se danas okupili kako bismo proslavili spomendan sveca zaštitnika, lova i lovaca Lovačkog saveza Herceg Bosne. Ova proslava se obilježava i održava i u znaku 1100. obljetnice krunidbe kralja Tomislava na Duvanjskom polju, te smo iz toga razloga danas ovdje u našem Tomislavgradu.
Kako i priliči u ovakvim prigodama, na samom početku će nas pozdraviti naš domaćin, načelnik općine Tomislavgrad, gospodin Ivan Buntić. Ohrabrimo ga jednim toplim pljeskom, a gospodine Buntiću, izvolite na pozornicu. Hvala lijepo, poštovane dame i gospodo, dragi lovci, lovkinje, sve vas pozdravljam u svoje osobno ime, u ime općine Tomislavgrad i želim vam dobrodošlicu ovdje u Tomislavgrad na Duvanjsko polje gdje evo, kako reče i naš voditelj, prije 1100 godina okrunjen kralj Tomislav. Mi cijelu ovu godinu obilježavamo u tom događaju krunidbe Hrvatskog kraljevstva, hrvatskog suvereniteta, znači gdje je prije 1100 godina udarena hrvatska državnost. I zato mi je drago što evo danas ovdje od Posavine, središnje Bosne, preko Kupreca, Hercegovine, sve do Neuma se okupili lovci, predstavnici Lovačkog saveza Herceg Bosne, odnosno predstavnici svih 50 nešto lovačkih udruga koje djeluju u tom lovačkom savezu. Na ovaj način mi gradimo Herceg Bosnu, iako nemamo taj treći entitet, ali ga možemo izgraditi, jedni druge štititi, djelovati, jedni druge podupirati. Ja čestitam svima vama, lovcima, predstavnicima lovačkih udruga, predsjedniku Lovačkog saveza, upravi Lovačkog saveza Herceg Bosne na svem onome što radite, a na nama, na vlasti, na načelniku, na predstavnicima ministarstva, ministara vlade je da što više podupremo rad lovačkih udruga, da bi štitili naša lovišta i na taj način gradili sve nas. Hvala vam još jednom i čestitam vam. Zahvaljujemo našem domaćinu, gospodinu Ivanu Buntiću. Udruga Hrvatska Duvanjska baština osnovana je 2018. godine. Djeluju na području Bosne i Hercegovine, Hrvatske, ali i šire. Cilj ove udruge je očuvanje naših tradicionalnih običaja koji se vežu za kraljevski Tomislavgrad. Oni će nas počastiti još jednom, ne jednom nego više skladbi za početak, ova druga nakon Lijepe naše. Naravno i njih možete ohrabriti jednim pljeskom. Naravno da možemo i svi zajedno zapjevati ovu pjesmu, svi znamo. Dođi da vidiš, dođi da se diviš i poželješeš ovdje da živiš, da ti se dijete u miru rodi, živi u ljubavi, slobodi. Idemo zajedno. Ponosna moja je zemlja, Hercegovina, Hrvatska ljuda nam sveta, vešti sučljena. Nema te nikom, majko, Hercegovino, Neretvu, Sunce i Smokve, kamen i vino. Dođi da vidiš, dođi da se diviš i poželješeš ovdje da živiš, da ti se dijete u miru rodi, živi u ljubavi, slobodi. Ponosna moja je zemlja, Hercegovina,
Zahvaljujemo dečkima iz Hrvatske Duvanjske baštine, a malo prije smo u uvodnom pozdravu već pozdravili gospodina Matka Knežića, dopredsjednika Hrvatskog lovačkog saveza. Gospodina Knežića pozivamo ovdje na pozornicu da nas pozdravi s nekoliko riječi. Velika mi je čast prisustvovati ovakvom jednom svečanom obilježavanju Dana Svetoga Huberta, kojega čujem po prvi put se događa u Herceg Bosni. Ja čestitam svim organizatorima, jer po mom mišljenju izvanredno je odrađena cijela festa, koja će biti još i bolja iduće pute. Ja vam ne želim ništa više dužiti, imate pozdrave od našega predsjednika Hrvatskog lovačkog saveza Mata Čička, čiji sam ja danas evo izaslanik. I ja vam želim dobru kov ne samo u lovu, nego i u životu. Neka vas dragi Bog čuva. Svake noći za te Boga molim, pivajući kamenu i drači. Kroacijo, kamater te voli, umorna si, samo mi ne plaši. Sve ću pisme pokloniti tebi, sveđanine neka mi te hite. Kroacijo iz duše te ljubim, ja te volim kaj matine. Kroacijo iz duše te ljubim, ja te volim kaj matine. Još se sjećam onih riječi što mi uvijek pričaš. Nemoj sine niko dići, to je kamen, mastina i draža. Veterani korak kruva, kaplja vina, zrno soli. Nek ti kušin bude stina, a Hrvatsku svine voli. Pisme će ti pivati slavuji, svirat će ti moje mandoline. Svaku stopu ove zemlje ljubi, kad odrasteš voljeni moj sine. Svaku stopu ove zemlje ljubi, kad odrasteš voljeni moj sine. Hoćemo svi zajedno probati, možemo? Još se sjećam onih riječi što mi uvijek pričaš. Nemoj sine nikud ići, to je kamen, mastina i draža. Veterani korak kruva, kaplja vina, zrno soli. Nek ti kušin bude stina, a Hrvatsku svine voli. Nek ti kušin bude stina, a Hrvatsku svine voli. Prigodne pozdravne riječi će nam izreći i izaslanik predsjednika vlade Herceg-bosanske županije, gospodina Ivana Vukadina, ministar Ante Tadić. Poštovane dame i gospodo, dragi lovci, lovkinje, želim vam čestitati vaš dan, blagdan Svetoga Huberta, u svoje osobno ime i u ime predsjednika vlade Herceg-bosanske županije, kao i članova cijele vlade. Ponajprije
zahvala na organizaciji Lovačkom savezu Herceg Bosne, evo što se ovakav događaj po prvi put organizira i organizira se upravo u Tomislavgradu u jubilarnoj godini krunidbe 1100 godina od krunidbe kralja Tomislava na Duvanjskome polju. Ne bi bilo kraljevstva bez lova, ne bi bilo hrvatske državnosti bez vas. Još jednom, ono što je posebno drago, kada su bilo kakve organizacije, evo kao što je Lovački savez Herceg Bosne na čelu sa gospodinom Gubercom, ono da u svim organizacijama i svim tim organizacijama živi Herceg Bosna. Živi Herceg Bosna od Posavine do Neuma, u svim onim granicama gdje živi hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. I dok god postojite vi ili bilo koja druga organizacija koja sebi nosi naziv Herceg Bosne, nikakvi protektorati međunarodne zajednice ne mogu je ugasiti i netko će je dočekati. Još jednom čestitam vam vaš dan i hvala vam. Ljubi moj kamen, tamo gdje rođen sam ja. I baciti sidro nevinog života moj. Reka sam ja, nema tu sriće, sine moj, vrati se ti. Nije u šoldima sve, neka te tu kraj mene, sva u zlatu nek sija, Mlaki Dalmacija. Nije u šoldima sve, neka te tu kraj mene, sva u zlatu nek sija. Mlaki Dalmacija. Nosi me olujno more, grize me sol, i svako svitanje zore nova je bol. Gorko i vino zbog tebe što pijem ga ja. Tamo djeva, ljubi moj kamen, tamo gdje rođen sam ja. Tamo ću doć i baciti sidro nevino života moj. Reka sam ja, nema tu sriće, sine moj, vrati se ti. Nije u šoldima sve, neka te tu kraj mene, sva u zlatu nek sija, Mati Dalmacija. Nije u šoldima sve, neka te tu kraj mene, sva u zlatu nek sija. Mati Dalmacija, sva u zlatu nek sija. Mati Dalmacija. Molimo za još malo pozornosti jer će nas na samom kraju pozdraviti, možemo slobodno reći, još jedan naš domaćin, gospodin Dragan Guberac, predsjednik Lovačkog saveza Herceg Bosne. Svi ovi govornici prije mene vidjeli ste koliko su bili kratki. To znači, meni je poruka upućena da treba biti ili kraći, ili je meni dato sve preostalo vrijeme da ja mogu pričati onoliko koliko ja hoću. Tako bude kad budete zadnji po protokolu koji treba da se obrati. Pa evo, načelniče općine gospodine Buntiću, ministre u vladi Herceg-Bosanske županije gospodine Ante, Gvardijanu Miliću, kolegice lovkinje, kolege lovci,
pozdravljam vas u ime Lovačkog saveza Herceg Bosne po redu i časti, onako evo kako vas je već prozvao ovdje ovaj naš uvaženi voditelj. Doista za nas lovce Herceg Bosne ovo je poseban dan, ja bih rekao povijesni dan vezan za povijest koji nas veže prije 1100 godina kad je na ovim prostorima krunisan kralj Tomislav. I zbog toga Upravni odbor Lovačkog saveza Herceg Bosne donio odluku da prvo naše okupljanje u ovakvom obimu bude upravo ovdje u Tomislavgradu. I nismo pogriješili jer sve ono što smo vidjeli ovdje zavređuje pažnju i nas lovaca i svih drugih koji nisu lovci. Zbog toga ja vam se od srca zahvaljujem, posebno onima koji su došli iz malo više kilometara prošli ili kako bi se reklo ovdje govoreći po narodski potegnuli iz dalekih krajeva da bi danas ovdje bili zajedno sa nama, mislim pri tome i na moje posavljake koji trebaju voziti 5 sati po ovoj magli, ovome vremenu da bi uljepšali ovo naše okupljanje, a posebno opet želim pozdraviti sa jednom napomenom gospodina Franju Mioča koji je rođen 1934. godine i sve ovo sa nama je danas ovdje prošao. Pa vas molim jedan poseban pozdrav za njega, jedan aplauz. Uvijek ćemo voditi računa o našim lovcima, pogotovo onima koji nam imaju šta pokazati i ukazati kako bi se trebali mi mlađi ponašati. Ja vam moram kazati, pošto smo prvi puta u ovakvom okupljanju, a nećemo sigurno biti i ostati na ovo prvi puta, cilj nam je nastaviti ovakvu tradiciju pa se okupiti sljedeći puta u nekom drugom mjestu, već imamo ideju da to bude opet u Kraljevskom gradu, u Jajcu, u Podmilači, u svetištu Svetoga Ive, da bi tamo napravili iduće godine opet povodom Svetoga Huberta ovakvo okupljanje. Nadam se da ćete prenijeti ovo lijepo zdanje koje smo pripremili našim kolegama lovcima diljem našega Lovačkog saveza od Posavine do Neuma. Ali pošto smo prvi puta u ovakvome skupu, želim vas informirati da znate nekakve informacije koje sigurno do sad niste čuli, a to je da Lovački savez Herceg Bosne broji negdje oko 11.000 članova, da gospodarimo sa lovištem od 1.303.000 hektara lovne površine preko vas udruga, da smo organizirani kroz 52 članice našega Lovačkoga saveza i da zahvatamo prostor od Posavine, središnje Bosne preko Hercegovine pa sve do Jadrana. Ono što vam ne trebam govoriti, to znate da stolujemo i da nam je sjedište u Mostaru. I zbog ovakvoga zajedništva koje mi stalno promoviramo i pričamo, ja vas molim, nemojte da to samo ostane na priči, nego to zajedništvo živimo za dobrobit svih nas lovaca, predstavnika Hrvata lovca na prostoru Bosne i Hercegovine od Posavine pa do Jadrana, kako sam kazao. Hvala vam svima da ste došli ovdje, izdvojili svoje vrijeme da uljepšate ovaj naš svečani događaj. Isto tako, danas smo oni koji su bili, a puno više nas je bilo na Svetoj misti, mogli čuti dobre poruke od našeg Vardijana koji je danas isto sa nama ovdje, koji kaže u životu je bitno znati propustiti. Zato sa vjerom i nadom da ćemo u budućnosti mi lovci više propuštati nego što ćemo ostreljivati. Još jednom vam čestitam dan zaštitnika svih lovaca Svetoga Huberta i nadam se do godine da se okupimo u još većem broju na mjestu gdje će Lovački savez odrediti. Hvala vam i živjeli lijepo.
ako ne znaš šta je bilo, ako ne znaš šta je bilo, ako ne znaš šta je bilo. Kažu da sam lud, da je novo vrijeme i da su prošli dani pjesama za tebe, a meni tako dođe nakon čaše vina. Ja ih pitam je to i vaša domovina, a meni tako dođe nakon čaše vina. Ja ih pitam je to i vaša domovina. Ti si rođen, sine, u vrijeme slobode, nasilja je braniš kad ti stari ode. Ako ne znaš šta je bilo, nek ti kaže Vika, pitaj svaki kamen naše grada Dubrovnika, pitaj Zadar i Kotare, stide Šibenika. Ako ne znaš ni Romoje, upitaj heroje, pitaj Ruma šta je bilo oko Vukova. I Velebit hladan kamen, nek ti odgovara, jer se Gospa Hercegovska Suzana plakala. To pitaj milo moje, putem Novostara, putem Novostara. Jel moguće da se zaspali na straži, zakletva barjaku da više ne važi? Jel moguće da se zavezali oči i ne vidite tuđe korake u noći? Jel moguće da se zavezali oči i ne vidite tuđe korake u noći? Ti si rođen, sine, u vrijeme slobode, rasida je braniš kad ti stari ode. Ako ne znaš šta je bilo, nek ti kaže Vika, pitaj svaki kamen naše grada Dubrovnika, pitaj Zadar i Kotare, stide Šibenika. Ako ne znaš ni Romoje, upitaj heroje, pitaj Runa šta je bilo oko Vukova.
Još jednom zahvaljujemo Hrvatskoj duvanjskoj baštini Tomislavgrad na glazbenom prinosu ove današnje manifestacije. I na samom kraju ovog službenog dijela ćemo se pomoliti, blagosloviti hranu i nastavak druženja. Stoga ovdje na pozornicu pozivam fra Božu Milića. Evo, braćo, možemo ustati, pomolit ćemo se blagosloviti hranu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Dobri Bože, blagoslovi po zagovoru Svetog Huberta, Lovački savez, sva lovačka društva, sve ovdje nazočne lovce, vaše zajedništvo i suradnju i hranu koju će vam blagovati po Kristu Gospodinu našemu. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Ne znamo je li fratar neki lovac, ali kako se ovdje popio na pozornicu, svakako ga morate uključiti u lovačke udruge i nadam se samo ako bude lovio da neće loviti majmune o kojima je propovijedao danas u Bazilici. Dragi prijatelji, hvala vam na strpljenju, hvala vam na tome što ste pratili ovaj službeni dio današnje manifestacije. Zahvaljujemo vam na odazivu i pozdravljamo vas do neke druge prigode. Ugodan nastavak druženja i dobar tek. Večeras me, dobri ljudi, nemojte ništa pitati. Neka suze tiho teku, pa će manje voljeti. Ne dirajte mi večeras uspomenu meni. Ne dirajte mi ravnicu, jer ja ću se vratiti. Ne dirajte mi večeras uspomenu meni. Ne dirajte mi ravnicu, jer ja ću se vratiti. Mene zovu moja polja, mene zovu tamnuje. Nije nego sklopim oči, da još jednom vidim sve. Ne dirajte mi večeras uspomenu meni. Ne dirajte mi ravnicu, jer ja ću se vratiti. Ne dirajte mi večeras uspomenu meni. Ne dirajte mi ravnicu, jer ja ću se vratiti.